Eto, obnavlja se društveni dom u Jablanovcu. Kako teku radovi? Radovi su u biti po dinamici, što je govoreno, znači imamo još okoliš, znači kompletan objekat kao objekat sa uporabnom dozvolom će biti gotov do kraja godine. Što se sve planira u njemu? Dječji vrtić, znači mini dvorana za stolni tenis, prostorija za kulturno-umjetničko društvo, mjesni odbor i polivalentna dvorana. Što se tiče same gradnje, da li je bilo kakvih problema, nepredviđenih situacija? Ma, to su sve mini problemi, to mi rješavamo tako da ne možemo to nazvat problemima, ali građevina je takva. Što se tiče samih izvođača radova, je li bilo problema s radnom snagom? Pa sad za sad moram priznat da ne. Prate dinamiku, tako da kad treba pojačaju, malo nas vrijeme neka zna praviti probleme, ali stigne se sve to, nije to problem. Do kraja godine objekat, imat ćemo uređenje okoliša, znači objekat uporabnom dozvolom. Mislim, imamo tu još par mjeseci radova i to je to. Što se tiče samog opremanja objekta, koliko bi to moglo potrajati? Opremanje je pod ingerencijom investitora, tako da mi to nemamo govoriti. Veselimo se danas biti ovdje u Jablanovcu u ovoj novoj zgradi koja je već pred završetkom. Jasno da spomenem da je Jablanovec danas jedno veliko gradilište, da je veliki projekat kanalizacije zapravo završen, da traju priključci, da s druge strane kanalizacija i odvodnja je u Krapinskoj ulici, asfaltiranje te spojene ceste kao također, njezin završetak kao također veliki projekat. A rekao bih, kruna svega jeste ovaj društveno odgojni objekat ovdje u samome centru. Ovdje je pred završetkom, dakle, ova zgrada u kojoj će biti minimalno dvije skupine vrtićke djece, a isto tako i društveni dom sa sadržajima za kako sportske aktivnosti, za kut, mislim pre svega na stolni tenis, za prostorije kulturno-umjetničkog društva, mjesnog odbora, te zapravo velika polivalentna dvorana za sve sadržaje i ovaj foje, predprostor za također razne sadržaje od mogućih, dakle, i malih koncerata i izložba slika i svega onoga, što zapravo ovakav objekat može i dati našim građanima. Ja bih ovdje podvukao crtu da Zaprešić kao i Jablanovec, dakle, u Zaprešiću da Jablanovec kao najveće naselje u Zaprešiću van urbanog dijela grada je evo konačno došao na red da nakon one stare zgrade smo napravili ovaj objekat koji mislim da može biti na ponos generacijama koje dolaze. Kada smo išli u investiciju, rekli smo da idemo to graditi za ovo vrijeme i za vrijeme koje dolazi, jer nam je kako društveni život, tako briga o mladima trajna odrednica. Osobno sam jako sretan i zadovoljan da radovi dobro napreduju, da će svi građevinski radovi biti po dinamici gotovi do kraja godine. Onda slijedi, dakle, namještanje opreme i samo otvaranje i evo ga, puštanje ovoga objekta u promet našim sugrađanima ovdje u Jablanovcu za sve one oblike i sadržaje za koje je objekat i napravljen. Koliko investicija je zapravo u ovaj objekat što se tiče samih građevinskih radova, što se tiče opreme? Ono što sad mogu reći da je sam objekat vrijedan negdje oko 3 milijuna eura, a da će samo oprema biti negdje među 500 i 700 tisuća eura, ovisno o dakle, natječajima koje slijede. To ne mogu do kraja točno reći, ali ga planiramo u proračunu za sljedeću godinu. Dakle, ja bih rekao da ukupno sama investicija zajedno sa parkiralištem dodatnim će biti negdje do otprilike 4 milijuna eura. Što se tiče same cijene, da li je bilo probijanja, je li ona planirana niže pa je porasla ili je sve bilo dobro planirano? Kada govorimo samo o natječaju, temeljni ugovor koji je rađen po natječaju, on se drža u cijena koje su bile. Jasno da u kontekstu nekih nepredviđenih radova, na svakom gradilištu ih ima i dodatnih radova. Mi smo i dodatno ugovorili ili smo dodatno kupili i neku zemlju za izgradnju parkirališta kojeg nije bilo u osnovnom projektu i osnovnom troškovniku, ali osobno mogu reći da smo zadovoljni i sa cijenama, a koliko ovdje mogu ja vidjeti i sa kvalitetom radova, što će jasno sam tehnički prijem i potvrditi na kraju godine. Kada govorimo o samim sadržajima,
Mislim da će do kraja prvog kvartala, dakle do kraja mjeseca ožujka, biti i ovaj objekat i otvoren, a kada govorimo o upisu djece u vrtić, on će biti za sljedeću godinu, dakle u jesen 2025. godine.